Slovenija što uvodi zapravo suspenziju Schengena? To je dobra vijest za Slovence, jer Slovenci očito kao narod od 1.800.000 ljudi takvim trendovima će izgubiti svoju nacionalnu identitet, suverenitet i nacionalnu sigurnost. I ja ih podržavam u tome da poduzmu sve mjere, kako god to nama bilo teško kao hrvatskom narodu, da se dijelimo, da uvode žilet žicu i vojsku na granici i strašne kontrole, ali to je njihovo pravo na samozaštitu i upravo zahvaljujući njima, ja vjerujem da oni otvaraju put, možda prosvijetli upravo ta odluka našeg premijera Plenkovića i našu saborsku većinu. Tu posebno plediram na Hrvoja Zekanovića koji je čak išao u Marakeš protestirati protiv ilegalno migrantskih prava. Ja vjerujem da će on obje ruke dići za ovaj prijedlog zakona. Pa ja bih rekao da je to što Slovenija ukida Schengen i stavlja svoje granične policajce na granicu je posljedica katastrofalne hrvatske politike u borbi protiv ilegalnih migranata. To je posljedica svemu tome. Slovenci, za razliku od naše vlade, znaju štititi svoj suverenitet.